masovnih skupova koje je naš predsjednički kandidat. Pozivam Crne Gore, Husnija Šabović. I u svoje lično ime i zahvalim što ste... Kao domaćin. Putem Cijevne i doline Grnčara, kako bi nam četiri puta bili bliži. Glasat ćemo za politiku koja je... U prethodnom periodu započeli smo mnogo značajnih projekata. Neki su završeni. Vujanović. I državnički mudro donosio sve odluke u korist svih građana Crne Gore i u korist naše socijaldemokratske partije, bošnjačkih i albanskih stranaka. A mi smo u tom okruženju. Podržat ćete predsjednika Vujanovića jer je njegova politika usmjerena na rješavanju problema običnih. Zašto sam, poštovani prijatelji, siguran? Snimalo kako izgleda prije svega kroz Albaniju, put do Podgorice, to razgovarali i sa Bamirom Topijem, i sa Sari Berišom, i sada sa Bujanom Islanija, davao je nejasan odgovor. Ja sam bio u julu 2010. godine.